što kaže župnik, našu župljanku, naše gore list, profesoricu Ninu Vokić. Rekla mi je da je previše ne hvalim, da ne govorim o njoj, ja neću evo ništa govoriti o vama, profesorice, da ispoštujem dogovor. Vi sami vaše ime govorite dovoljno za sebe. Naša večerašnja tema je obitelj i zamke modernog odgoja, koja će se, nadam se, proširiti na još mnogo toga, ovisno koliko mi budemo sudjelovali u cijeloj tribini. Molio bih vas da jednim pljeskom pozdravite profesoricu Ninu Vokić. Moram priznati da govoriti sa oltara nije baš uobičajeno, a pogotovo ne za žene. Osim ako Sveti Otac Papa Franjo, koji sada nešto razmišlja o đakonicama, Bog zna da možda i ovo prethodnica. Posebno je zadovoljstvo i radost govoriti pred svojim pukom. U crkvi u kojoj ste se krstili, u kojoj ste se pričestili, u kojoj ste se krizmali, u crkvi koju smatrate svojom najvećom dragocijenosti, jer iz ove crkve, od ovih fratara, naravno ne ovi današnji, ali evo upravo sam sada bila kod svoga krstitelja fra Vinka Dragičevića, koji je jednom zgodom rekao da mi je stavio malo više soli na jezik, da sam zato tako vječita. Ja sam rekao danas, pa je biskup Uzinić rekao, znate, više se danas ne stavlja sol na jezik, ja sam rekla vidi se. Dakle, s posebnom radošću zahvaljujem mladom svećeniku koji me, ne mogu se zaboravila sam, sad sam malo uzbuđena, i naravno gvardijanu koji mi je uputio poziv da nazočim večeras ovdje. Ono što sam i očekivala, to je da su pretežito ovdje žene, jer je igra izviđač. Danas mi ih je nekoliko reklo, mi bi došli, ali igra izviđač. Pa sam tako u Kapucinskoj crkvi, gdje je bilo sada izloženo tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića, imala isto tako tribinu i postavljaju pitanja i odjednom stop. I kaže župnik, a oče, kako to da ste odjednom prestali? Ja kažem, oče, upravo će početi Sulejman. Tako da moramo, ja ću voditi računa o onome što je rekao Sveti Otac Papa Franjo, ali to se odnosi na svećenike, da nijedan svećenik ne bi smio propovijedati više od 8 minuta, naravno osim u velikim svečanostima. Ja ću da početi otprilike onim što je mene veličasni, zapravo ja uvijek pitam što očekujete od mene, pa mi je on dao nekoliko natuknica, jer svatko ko vas pozove ima svoje viđenje, pa sam ja tako odabrala neke dijelove koji se odnose na odgoj mladih i odnos u obitelji. Ali prije svega ću pročitati jednu prekrasnu odnosno jedan prekrasan tekst koji se zove Molitva. Napisao je Rabindranath Tagore, on je dobitnik Nobelove nagrade 1912. godine, Indijac inače. To molitva je moja tebi, Gospodine. Udari po korijenu slabosti u srcu mome. Daj mi snage da s lakoćom snosim bol i radost svoju. Daj mi snage da ljubavlju svojom budem plodonosan. Daj mi snage da nikada ne zatajim siromašnog ni se pokolebam pred moćnikom nadutim. Daj mi snage da duh svoj izdignem visoko iznad ništavnosti dnevnih i daj mi snage da snagu svoju s ljubavlju potčinim tvojoj volji. Po svom rođenju čovjek nije ni savršen, ali niti svršen. On je zapravo tek božanska skica i ponuđeni nacrt koji valja dovršiti. Zato nije dosta da se čovjek rodi. Potrebno je da se i preporodi, kako traži Isus od Nikodema, Ivanovo 3 i 5. Slično je i kralj David govorio sinu Salomonu, neka bude čovjek. Kad su se naime Davidovi dani približavali svome svršetku, on je Salomonu ovako govorio: sada polazim na put svih smrtnika, ti budi hrabar i pokaži se čovjekom. A onda mu je kratko i taksativno nabrojio zašto treba biti hrabar
i što mu je činiti da se pokaže čovjekom? Slušaj naredbe Jahvea, Boga svoga, idi njegovim stazama, drži se njegovih zakona, zapovjedi, naredaba i njegovih pouka, kako je napisano u zakonu Mojsijevu, da bi uspio u svemu što poduzmeš. Slušaj, idi i drži se Božjih zapovjedi. Dometi i granice odgoja. Kad odgoj zapravo počinje? Kad je Rimljanka došla kod Cezara i rekla mu: veliki Cezare, što da učinim da odgojim sina da postane častan građanin rimski? Na to je Cezar upitao: koliko je staro vaše dijete, majko? 2 godine. Kasno, majko. Trebali ste doći kad je vašem djetetu bilo 2 mjeseca. Što zapravo znači da dijete moramo početi odgajati od najranije dobi? Lice koje prvo ugledamo i najdublje zapamtimo je majčino lice. Ta krvna i emotivna povezanost majke i djeteta je neraskidiva u svim vidovima, kroz sve patnje, boli, kroz žrtve i stradanja. Ako nas boli, zovemo majko i uvijek zovemo majku u pomoć. Majci i ocu pripada odgojno pravo u odgoju svoga djeteta. Čovjek nije plod nekog prirodnog procesa. Božja ga je ljubav stvorila i učinila malo manjim od sebe, slavom i čašću okrinula ga i svemu pod noge podložila. To je Psalam 8:6-7. Što čovjek onda mora raditi? Usavršavati Božje djelo koje mu je dano i povjereno, drugim riječima odgajati. Majčinom ljubavlju počinje odgoj i majčinom brigom, koja se ničim na svijetu ne može usporediti. Počinje majčinim osmijehom, a valjda zato uvijek u životu više se obradujemo vedrom nego tužnom licu. Sveti Jose Maria Escriva, utemeljitelj Opusa Dei, zapisao je glede odgoja mladih: kako da ne bih uzeo tvoju dušu, to čisto zlato, i stavio je u vatru kovačnice da je obrađujem vatrom i čekićem, dok iz tog sirovog zlata ne nastane sjajan ukras koji treba darovati mojem Bogu i tvojem Bogu. To zlato, kako ga svetac naziva čisto zlato djetinjih duša, lomi se i bori, a da odrasli često nisu svjesni da pored njih netko njima tako blizak pati. U obitelji u kojoj je rođen, u kojoj je njegova majka i otac, često ta djeca postaju nevidljiva od žurbe i trke svakodnevnog života. Roditelji ih zaborave, a ne zaborave im dati novac. Tu nastaje najveća pustoš u dječjoj duši. Zamislite, dali su mi novac, a ne sebe, a ja tako čeznem za njima. Bog je njihova najveća pomoć da me odgoje, da me iskuju kao zlato, kako kaže sveti Jose Maria, ali je često odbacuju ili ignoriraju. Blaženi papa Ivan Pavao II. U knjizi Misli Ivana Pavla II. Poručuje: Bog će uvijek biti s vama. Njegovom pomoću možete trčati putovima koji vode do srca svakog čovjeka. Ne bojte se protivljenja svijeta ni vlastite slabosti. Pronosite poruku Kristove nade, milosti i ljubavi, odražavajući trajno živom u ovom prolaznom svijetu vječnu perspektivu neba. Doktor Mijo Nikić ima jednu vrlo, on je inače Isusovac iz Zagreba, sveučilišni profesor, ima jednu izvanredno razrađenu teoriju o tipovima obitelji ili tipovima roditelja. Dijete koje i naglasili smo da je obitelj ona osnovna okosnica koja odgaja, kojoj pripada zakonsko pravo, ljudsko, a u prvom redu Božje pravo, da svoju djecu odgaja i usmjerava onako kako roditelji žele. Unatoč svim uplitanjima koja se nastoje sa strane uplesti, roditeljsko pravo je neotuđivo pravo. Ali roditelji znaju često griješiti. Oni ne griješe iz svoga neznanja, oni ne griješe svjesno. Oni griješe ili svoje komocije ili svog neznanja. Tako doktor Mijo Nikić ima 3 tipa roditelja.
Prvi je faraonski tip. Dakle, to je tip roditelja ili obitelji u kojoj sve mora biti onako kako je zacrtano, kako roditelj kaže i nema odstupanja. A kako se danas obitelj nalazi u jednom dezintegracionom postupku, dakle, obitelji se rastakaju, rastaču, sve se danas podrazumijeva ili se nastoji podvrgnuti obitelji, da se naziva obitelj, iako to po prirodnom Božjem zakonu nije obitelj, tako se taj odnos u obitelji, mogli bismo reći, bitno mijenja u cijelom svijetu, osim u zemljama islamskim u kojima vlada šerijatski zakon. Jedna Kina koja je bila dugo vremena zatvorena za sve vanjske utjecaje, kao što je to danas Sjeverna Koreja, čak i u toj Kini se događa dezintegracija obitelji. Tome dobrim dijelom doprinosi taj faraonski odnos roditelja prema svojoj djeci. I faraonski odnos bračnog para između sebe. Nitko nije gospodar života osim svemogući Bog. Tako nitko nema pravo se faraonski odnositi prema drugome, pogotovo prema djeci koja su naša ljubav. Kako mi želimo, recimo, izgledati lijepo, ispeglati svoju haljinu, želimo da neke stvari koje volimo čuvamo, kristal, porculan i ne znam što sve ne čuvamo, a često ono što je naše najdragocijenije ostavljamo i zapuštamo. Utemeljitelj Microsofta Bill Gates kaže ovako: moje dijete u osnovnoj školi je pola sata dnevno pred računalom, a moje dijete u srednjoj školi je sat vremena pred računalom. Računalo je u dnevnoj sobi, tako da ja u svakom trenutku mogu vidjeti što moje dijete i s kim što gleda i s kim komunicira. I sad sam namjerno spomenula ovo, jer ovo nije faraonski tip. Jer ovo je osoba koju možemo podvesti pod naziv idealni roditelj. To se smatra najvećim blagom koje jedno dijete može imati u životu. To su idealni roditelji. Oni koji imaju svoje otvoreno srce prema djetetu, koje poštuju to dijete, koje poštuju njegovu osobnost, njegovu osobu. Oni su, da se razumijemo, rijetki. Takvi roditelji su vrlo rijetki, ali se zato i smatraju idealni. U današnje vrijeme, kada se stječe materijalna bogatstva, tako da djeca roditelja koji imaju jako puno novca, znaju izaziva zavist djece koja nemaju novca. I ta djeca koja imaju puno novca, ona su uvjerena da se do novca vrlo lako dolazi. A ona djeca koja nemaju novca su uvjerena da su njihovi roditelji nesposobni da zarade novac i osjećaju se na neki način, neću reći odbačeni, ali prigušeni. Idealan roditelj ne daje sve svom djetetu. Ne daje sve svom djetu i ne daje mu novce. Idealan roditelj, ja poznam jednu obitelj koja ima 6 djece, žive u jednoposobnom stanu. Od želje, ja ponekad odem, oni stanuju blizu mene, oni mene zovu, ali ja ponekad odem namjerno da vidim zapravo što je radost i smisao te obitelji. Oni su uvijek zajedno, oni zajedno mole. A radi, i to tata radi na vrlo odgovornoj dužnosti, i mama radi isto tako, sad kako je rodila 6 dijete, tako taj porodiljni joj traje. Oni zajedno mole, zajedno jedu. I tata je rekao, računalo do tad i završena priča. I to dijete prihvaća. Postoje roditelji koji se zovu u literaturi plašivi roditelji. To su roditelji koji stalno traže po knjigama, u literaturi, što zapravo je najbolje, kako bi to bilo, ili kako danas mlade mame, kad im sugerirate nešto da naprave, veli, ne piše na internetu. Dakle, ljudi koji nemaju svoj, pa žena kad je rodila, ona ima unutarnji poriv što treba njenom djetetu. Ali evo, ljudi se koriste i tim tehničkim pomagalima. To su u pravilu plašivi roditelji. Oni se čak ponekad smatraju gorim od faraonskih roditelja, jer destabiliziraju tu mladu dušu. Ne zna je to dijete hoće li tamo ili tamo. Kod faraonskih roditelja znate da je tako i čekate priliku kad ćete odmagliti. Ali kod nesigurnih roditelji zapravo, ili plašivi roditelji,
oni stvaraju prilično nestabilne, nestabilne osobe. Dijete je najveći dar koji Bog pošalje ljudskom rodu, zato i kaže, koji pošalje bračnom paru, zato i kaže da ga je Bog stvorio nas čovjeka kao zadnje stvorenje na svoju sliku i priliku. Dijete i Bog nas je zapravo sve stvorio, ali malo prije sam pročitala kako kaže autor, nedovršeno. A dovršetak nas je povjerio našim roditeljima. Ja sam imala, kad ćemo govoriti o devijantnom ponašanju, ja ću naravno se vratiti na to, ja sam imala jednu učenicu koja je meni, danas sam sa gospodinom Kalebom pričala, koja je meni rekla, znate, ja sam noćas do 3 sata razgovarala, komunicirala, surfala s nekim čovjekom, kaže da vas zna. Ja kažem, pa sad si radila do 3 sata po noći? Pa tako ja. Ja kaže, i rekao mi je da vas zna i rekao mi da dođem u 3 sata ispred u 1 sat ispred Importane galerije. Ja kažem, ne ideš ti nigdje. Sad čekaj da vidimo. Vjerovali ili ne, taj čovjek koji to dijete nikad nije vidio, bila je 3. raz u gimnaziji. Joj je tako zapovjedničkim tonom rekao, a gdje si ti? I onda sam ja brže bolje uzela mobitel i predstavila se, rekao sam, rekli ste da me znate, tko ste vi? I on je automatski, naravno, spustio slušalicu, zatvorio. I onda sam ja njoj rekla, gledaj sine, on je mogao reći da zna tvoju mamu. Moraš biti oprezna, to su ti izazovi koji se upliću u obitelj. To je ona nekontrolirana sila koja se upliće, kako ju je Papa Ivan Pavao II. Nazvao međunarodna urota. On se nije bojao izraza, tog izraza. Da se to sve smišljeno radi, da se razvore obitelji. A tko to radi? Pa valjda i zato postoje neki. Ali zato smo mi tu, roditelji. Rekoh malo prije, kako čuvamo svoje stvari, moramo čuvati svoje djecu. Moramo im pokazati toplinu i ljubav. Moraju znati da u kući, kad dođu, da ih čeka netko tko je radostan što su došli. Moramo ih voditi, s njima moliti. Moramo im pokazati ispravan put. To je vrlo težak put. To je preskup put. Ali kako je Papa Benedikt XVI. U Zagrebu rekao, ili jesmo ili nismo, to je najbolje što je on izgovorio unatoč svim lijepim riječima. Ili jesmo ili nismo. Dakle, ne možemo čas ovako, čas onako. Oni koji su nama povjereni, oni koji su nam darovani, mi moramo imati prema njima odgovornost. Prije 2 godine na Mariji Bistrici velečasni Radigović, koji vodi ovaj dobri pastir, na Gluhu nedjelju sam ja bila i bila sam vrlo iznenađena unatoč svim svojim godinama i svom svojom djecom, kad je on rekao, dragi roditelji, kad ćete shvatiti da vaša djeca nisu vaše vlasništvo, da su oni dar od Boga vama posuđeni. I tako se prema njima ponašajte. Dakle, dar od Boga vama posuđen. Ima tu jedan tekst koji kaže da mlada majka upravo izlazi iz kuće, na vratima je sa sinom od 18 mjeseci i s prijateljicom. Prije nego što su krenuli, majka diže sina u naručje i naglo ga spušta, sva ljutita lupi ga rukom u potiljak. Zatim ga čvrsto ščepa za nadlakticu i odlači natrag u kuću. Kad je prijateljica šokirana, začuđena, pita zašto ga udara, ona mrtva hladno odgovara. Neće on meni oduzimati moje dragocjeno vrijeme. Pazite. Ova agresivnost prema djetetu je najgora i najdestruktivnija, jer se odgovornost za nasilje svaljuje na dijete. Ti si kriv što te tuče. Takozvana psihološka projekcija. Bez obzira na stavove roditelja, sve vrste nasilja nad djecom imaju potpuno iste posljedice kao i nasilje nad odraslima. I to vi mlade mame zapamtite. Ono stvara strah, nepovjerenje i osjećaj krivnje, a na dulji rok srbom i nasiljem. Zašto se mladi danas ponašaju kako se ponašaju? Oni se ponašaju
točno onako kako smo ih mi naučili i što smo im dali. Ljudi teško podnose granice, i odrasli ljudi, a kamoli mladi. A roditelji u želji za mirom ne stavljaju granice. Dijete će reći, a kako onaj tamo može? I roditelji u pravilu popusti, umjesto da zadrži svoj stav bez nasilja. Bila jedna zgoda gdje se potukle dvije cure, jedna je drugoj na Facebooku pisala, ne znam šta su pisale. Ova jedna cura bila iz jedne vrlo ugledne obitelji i mi smo pozvali oba roditelja i tata je bio vrlo fin i pitao je, a šta sada napravim? Ja kažem, uzmite je računalo. A ja sam imala dojam da će mala mene, da je bila u prilici, vjerojatno bi me lupila ako ne kaže mi nešto drugo. Ja sam rekla, vidi kako boli tatin dolazak. Nema, da ti tata kaže, je, nema izlaska, nema ovog, nema onog. Ne, ne, treba uzeti ono što je najljepše, što je najdraže. Bez nasilja, bez srdžbe, neka se ljuti, neka se ljuti. Osjeti malo što znači kad se to napravi. Osjeti malo. Jer ako nije, pitao me tata, što ja mislim koliko dugo da on uzme računalo, ja sam rekla, po svojoj prosudbi, kad sam ja rekla mjesec dana, onda je mala stvarno, tata je uzeo računalo 3 mjeseca. I to je dijete postalo poslije vrlo, vrlo fino. Ona je bila i dotada, ne mogu ja reći, fina, ali ona je vjerojatno se ljutila 5-6 dana, onda je shvatila svoju. Dok god ne izreknemo mjeru zabrane, do tud ideš. I preko granice, ja sam imala običaj reći, se ne ide bez putovnice. I Bog je ostavio u prirodi red. I zna se kad sunce izlazi i zna se kad zalazi. Dakle, ako mi slijedimo Božji red u prirodi, tako ljudski organizam treba red. A koga stvara? Roditelj. Roditelj ne smije biti nasilan. Neki dan mi je ispričala jedna moja prijateljica, doktorica, pedijatrica. Kaže, ja pregledam malog i mama drži ovu majčicu, slušalicama ga je pregledala i mali veli mami, daj glupačo. A kaže, kuma, ja nju gledam mrtva hladna, pa veli, tak meni muž veli. Dakle, sluša što je tata rekao, pa onda i on govori. Zato uvijek moramo se uzdržavati od grubih riječi, koliko je god to moguće, nekad je to stvarno nemoguće. Pošteno ću priznat, neću sad ja glumi svjetcu. Nekad je to zaista teško i nekad je to nemoguće, ali zato ima odrasla osoba razum. I zato odrasla osoba se mora uvijek dići iznad. S djecom ne ulaziti u konflikt. Ne, ne, to je meni pokojna moja profesorica Nevenka rekla kad sam ulazila prve godine u razred. Ne prepirku s učenikom. Ima neodgojene djece i ne znaš kakav će biti epilog. Tvoja je zadnja, reci i pričekaj ga, po kojoj duši, tako je rekla, i pričekaj ga. Dakle, ne nikako nasilno niti u, jer ih učimo svađati se. Ako mi s njima se svađamo, mi ih učimo svađati. Dakle, govorila sam o nasilju u obitelji. Nasilje u obitelji prema djetu stvara vrlo nizak stupanj samosvijesti. Nastaju teškoće u ponašanju, učenju, loše društvo, zlouporaba droga. Sve su to izravne posljedice činjenice da su ga roditelji svojim nasilnim postupcima naučili da ni njegov, ni tuđi tjelesni i duševni integritet nisu vrijedni očuvanja i poštovanja. To je najdelikatnija zadaća braka. Kako usmjeriti svoje dijete, kako ga naučiti moliti i poštivati, kako mu pomoći da odraste u dobru osobu. Iako se roditelji često trude, odjednom osjete da se nešto s njihovim djetetom dogodilo. U pedagogiji, a i u katekizmu piše da je najbolji odgoj po principu zornosti. Dakle, primjerom. Ne može otac i majka u nedjeljno jutro ostati u krevetu, a dijete uputiti u crkvu jer to traži vjeroučiteljica ili velečasni. Oni su oni koji ih prvi moraju voditi u crkvu. S njima će naučiti najbolje, naučiti ih moliti u crkvi, moliti s njima i za njih.
Kad slušate ove mladiće iz zajednice Čenakolo, osnovna okosnica koja proizilazi iz njihovih priča je osamljenost. Jedan dečko prekrasan iz Splita je bio, on je ovako svjedočio. Kad mi je bilo negdje 14-15 godina, zaljubio sam se u jednu učenicu, kolegicu iz razreda. I bili, tako me to mučilo, ali dečko otvoreno govori, tako me to mučilo da sam ja to morao nekome reći. Moj otac je gledao utakmicu i meni se učinilo vrlo zgodno da ja njemu dođem iza leđa da mi ne vidi lice, pa da mu ja kažem da sam se ja zaljubio. I ja sam skupio hrabrost i cijelo popodne ja skupljao hrabrost i dođem mome ocu i kažem, tata, ja bi s tobom razgovarao. Pusti me na miru, vidiš da gledam utakmicu. Ja sam shvatio u toj dobi da je mom ocu puno važnija utakmica nego ja. I svom ocu to nisam nikad kazao. I nikad mu više ništa nisam pokušao kazati. To je vrlo potresna životna priča. Da roditelj nije u stanju saslušati svoje dijete. Kaže pater Mijo Nikić, slušanje je najvrijednije što postoji u odnosu djeteta i roditelja. I onda on to na jedan komičan način dodaje i kaže, zato valjda imamo samo jedna usta da manje govorimo, a dva uha da slušamo. Dakle, dvostruko više moramo slušati nego govoriti. Dakle, rekla sam da je osnovna okosnica njihovih priča osjećaj samoće. Djetetu se mora posvećivati pozornost i ako mu se, bar posebno malom djetetu, ako mu se bar jednom dnevno ne nasmiješite, otići će za onim tko mu se smije. I to mame mlade moraju znati. Ta bolna svjedočenja ukazuju na roditeljske propuste. Roditelj ne griješi od zloće, on griješi od komocije ili smatra da bi se netko drugi trebao baviti njegovim djetetom. Psiholozi će ustvrditi da je ženskom djetetu do 15. godine potreban otac, a nakon 15. potrebna je majka radi identifikacije, da postane odrasla osoba, žena. Obrnuto je sa muškim djetetom, do 15. godine vrlo važnu ulogu u životu muškog djeteta igra majka, a iza 15. godine igra ulogu otac, ako sam nešto pobrkala, muško i žensko, evo tako. Kaže da poslije 15. godine majka u životu muškog djeteta bi trebala biti samo peračica i spremačica. Da ona ne može više imati nekakav poseban utjecaj ako je dotada propustila utjecati na svoje muško dijete, a otac na žensko dijete. E sad dolazi nešto, s obzirom da sam ja, nije veličasni ništa govori o meni, pa ću se pohvaliti da sam ja član Vijeća Biskupske konferencije za život i obitelj, Biskupske konferencije Republike Hrvatske. I tamo je, to je vodio do sada pater, odnosno biskup Valter Župan, a preuzeo sada biskup Mate Uzinić. I onda je jednom zgodom tako biskup rekao da majke su preposesivne, da one ne daju očevima da imaju svoju ulogu kod djece. I normalno da sam ja, s obzirom da sam i petero odgojila, bila vrlo iskrena pa sam rekla, oče biskupe, ja sam iz kraja gdje se ne suprotstavlja crkvenim autoritetima, ali ja ću vama ipak reći da vi griješite. Roditelji bježe, očevi bježe od odgovornosti. To ja kategorično tvrdim. 90% očeva bježe od odgovornosti. Ono smatra, ako je materijalno osigurao svoje obitelji, da on više nema šta s djetetom raditi. I eto te materi i završili smo priču. To je veliki propust očeva. To je veliki. I otac neće, ja ću biti vrlo otvorena. Bilo je situacija kad je moj muž slatko spavao, a ja sam se brinula i zvala na mobitel. Dakle, očevi prihvaćaju roditeljstvo na jedan vrlo površan način. Samo 10% njih možemo reći da savjesno i odgovorno izvršavaju svoju dužnost. A to je veliki propust. I otuda nastanu lutanja. Otuda nastanu. I ko se njima prvi nasmiješi ili im pruži ruku, odoše oni. A sve se nudi. Pročitat ću vam poslije jedan tekst o televiziji, pa ćemo vidjeti svi, vi i ja, da je to zapravo ono što danas najviše unosi nemira u mlade duše.
Dakle, koje su dužnosti roditelja prema djeci? Roditelji su prvi odgovorni za odgoj svoje djece i prvi su im nadjestitelji vjere. Kaže jedno istraživanje, to je objavio list Mi, ako otac ide u crkvu redovno, 44% djece će nastaviti ići u crkvu. Ako u crkvu ide samo majka, to će biti samo 5%. A zamislite radost, ja sam imala običaj reći da sam ja u startu imala 49%. Dakle, sve kasnije je bila nadogradnja, zahvaljujući mojim vjeroučiteljima, kojima beskrajno sam zahvalna za dar vjere, to je najveći dar koji čovjek može uopće u životu imati. Dakle, 44%, zamislite kolika je uloga oca. Ovdje majka nije obezvrijeđena, nego je majka podnijela zapravo teret cijele obitelji, ali nažalost samo 5%. A koliko je jaka i snažna uloga oca. A otac zapravo bježi od te odgovornosti. I zato nastaje hendikep kod mladih. Dužnost je roditelja djecu ljubiti i poštivati kao osobe, kao djecu Božju, te koliko je moguće skrbiti za njihove duhovne i materijalne potrebe, pomažući im razboritim savjetima. Osobito im je poslanje odgajati ih u kršćanskoj vjeri. Duhovna pomoć bitno je različita jedna od druge. Što jedna osoba lako i sa srcem prihvaća, što prihvaća vaš primjer, druga makar ste je isto vi rodili vrlo teško. Ja imam 5 djece, jedan moj sin se vrlo opirao i uredio se, on namirisao, ide on na večernju misu, ja ga vidim preko puta, ide u neboder, tamo mu je bio jedan prijatelj, Menđušić se zvao, i vraća se moj sin sav. Ja kažem, i kako Menđušić propovjeda? On mene gleda, ja kažem, pa vidjela je mama da si otišao u neboder, nisi otišao u crkvu. I koga ti misliš da si slagao? Mene. Ti si najveću laž učinio sebi. Pa ne moraš ići radi mene. Onda bi ja za ručkom znala reći Isusove riječi, tako života mi moga, predamno se pokloniti svako koljeno. Onda bi ja na to dodala. Dok bi mi jeli, ja bi tako ubacila ponešto, onda bi ja rekla bolje u dobru nego u nevolji da se poklonimo. I tako da sam se, za njega sam se recimo vrlo intenzivno borila i slava Bogu da sam se izborila. Roditelj nikad ne smije pustiti i reći, ma naopak mi je, ma ne da se, ma ne, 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 u stopu za njim, u stopu. Kad sam i znala odvesti utaju tamo u te izlaske, rekao sam, u pola noći čekam, ako vi ne iziđete, ja ulazim, a sad vi znate što to znači. Dakle, ne pustiti, možete misliti da među te mlade uđe jedna mama, onda je gotovo, više nema ulaska u taj. Tako da morate odrediti granicu, ali ja sam to bila u stanju napraviti, vjerujte mi. Vjerujte mi. Tu nije bilo dileme, ja jesam njima kao zaprijetila, ali da nisu izvršili što sam ja rekla, jer sam ja uvijek autom čekala, da ih ne pustim zapravo. Nisam željela da se izdvajaju previše iz društva, a nisam pak ni dala da sami lunjaju ili tako dalje. Dakle, u konstantnoj ste borbi kad odgajate. U konstantnoj. Jer je vaše dijete u stalnoj opasnosti. Ne u Zagrebu, nego u Radišićima, u Vašarovićima. U svakome mjestu. Danas je sve dostupno. Kocka, droga, alkohol. Ove igrice na ovim, kako se zovu, pa to danas djeca, ona najmanja, igraju igrice, ali roditelji im kupe mobitel. Rekao je meni jedan gospodin, ali ne skida se sa igrica. Ja kažem, a ko je kupio računalo? Ja, pa što tražite pomoć od mene? Uzmite računalo. Dakle, roditelj se neće suprotstaviti djeci i računa, pa i druga su djeca, dok dijete ne isklizne. A kad isklizne, jao i kuku. Materijalna potpora u današnje vrijeme, dakle, to sam već malo prije rekla, da roditelji koji lako stječu novac, prenose to na svoju djecu, ne moraju oni lako steći, imate puno pošteno zarađenog novca. Ali danas u nas zavladala takva jedna klima, ako neko ima lijepu kuću, odakle mu. Ako neko ima, ne znam, bilo šta, odakle mu.
Pa ljudi rade, pa imaju, neki imaju. Neko se i nezakonito obogatio. Ali svi oni koji na neki način lako dođu do novca, oni i njihova djeca misle da se lako dolazi do novca. A ne dolazi se, nažalost. I na kraju ovog poglavlja, bit ću vrlo kratka, Papa Benedikt XVI. Prilikom posjeta Zagrebu je izgovorio: dragi roditelji, nastojte uvijek učiti svoju djecu moliti i molite s njima. Približite im sakramentima i uvedite ih u život crkve. U intimnosti obitelji nemojte se bojati čitati Sveto pismo, osvjetljavajući obiteljski život svjetlom vjere i hvaleći Boga kao Oca. Budite poput male dvorane posljednje večere u kojoj se živi jedinstvo, zajedništvo i molitva. Ako tvrdimo i prihvaćamo da su djeca dar Božji, ona nisu vlasništvo roditelja. I koliko se roditelja ne može pomiriti s tom činjenicom? Djeca se nikad ne uspoređuju. Nikad. Tu se radi velika nepravda djetetu i ponižava ga se. Pogotovo u obitelji. Ako kažete, vidiš kako on, a ti ne možeš. Gotovo je, on neće više nikad moći. Ili iz razreda, kako on s odličnim prošao, kako ono. Čovjek uvijek sebe treba ispitati. Osim toga, najveći dar koji roditelj može učiniti djetetu je realna slika o svom djetetu. Realna slika. Ja to govorim na temelju dugogodišnjeg pedagoškog iskustva. Ako roditelj zamišlja da je njegovo dijete genij, a to dijete nije genij, on je pametan, vrijedan i dobar, ali nije genij. On može biti genij u svojoj obitelji, ali tamo gdje više genija tog profila, on ne može biti genij. Dakle, i roditelji danas jako griješe kad, recimo, nastoje zaštititi ono što rade njihova djeca u školi. Danas su gori roditelji nego djeca. Danas su roditelji, ja kažem, oni su išli u Šuvaricu, pa tamo nije bilo nekih ovako kriterija, pa su onda oni danas. Evo, jedan slučaj ću ispričati, jedan sveučilišni profesor Srebra, ni manje ni više, je imao kćer u nas u školi koja je bila ovako malo, ponaški rečeno, halapača. I bila je poprilično, tako, i poslala se s profesorcom iz Njemačkog i došla je meni na vrata. Ja kažem, ništa ti ne razumijem, ako ne prestaneš plakat, tek mi onda reci. Ali ona u međuvremenu poslala svom tati SMS i tata je došao. Ja sam rekao, pričekajte pa kad zazvani pa ćemo onda razgovarati sobi. A on kaže, ja ne bih htio da je moja kćer tu. Ja kažem, ma nemojte, tu ste radi mene ili radi svoje kćeri. Ja kažem, ne, ne, vidjet ćemo šta je bilo. I ona se navila, a profesorica sve brada podrhtava. I ja u jednom momentu velim, dosta. Kaže ona, meni nema dosta. Ja kažem, to mami sine, jer samo njena ljubav bezgranična i samo ona oprašta, svi drugi pamte. A vi, gospodine, što kažete za ovo? Ja sam na strani svoje kćeri. Ja kažem, van, jedno i drugo. I zapamtite što sam vam rekla. Pa nije moguće da ćete vi... Ja kažem, čuli ste što sam rekla, van, niste zaslužili jedne moje minute. I zapamtite što vam kažem. Ona se ovdje ne ponaša drukčije nego u kući. Ona je vaša i vama će ostati. Ona je ovdje u prolazu i ne činite joj dobro. I natraške je čovjek izišao, ali je za 3 dana. A njoj sam rekla još samo jednu pismu i zaćeš iz škole. I naravno da je čovjek došao za 2-3 dana i ispričao se, ali je to nepobitna činjenica da se djeca u školi ponašaju onako kako se ponašaju kod kuće. To je ono što opet se vraćam na obitelj kao temelj i osnovu i odgoja, a naravno da se u ponašanju i ovo što želim naglasiti, da je najgore za roditelja prkosna dob djeteta. Kaže da je dijete u adolescentskoj dobi ono dijete koje je poput tjesnih cipela. Kako se radujemo kad izvijemo tjesne cipele, tako se ta djeca, mi svi smo prošli, kako kaže Tin Ujević, i svi smo prošli iste putove u mraku traženja. Svi smo mi tražili i svi smo prolazili. Danas to ide nešto puno, puno teže i rekao, najčešće zbog komocije roditelja i zbog njihove neželje, neželje
da slijede svoje dijete po cijenu bilo čega, kako kaže Papa Benedikt, ili jesmo ili nismo. Što se tiče odgoja u školi, mislim da vam o tome ne bi trebala ja previše govoriti, osim ako me budete sami htjeli pitati. Odgojem se nastoji svjesno djelovati na one koje odgajamo. Je li odgoj svemoćan ili je nemoćan? To je najkompleksniji dio našeg djelovanja. Koji su naši ciljevi odgajanju? Želimo li svoje djeci dobro, a to dobro je i materijalno? Želimo li cilj postići žrtvovanjem da bismo postigli zrelost? Odgajamo li ih da se klanjaju uspjehu u životu? Odgajamo li ih da čuvaju tradiciju, običaj i kulturu? Najviše što možete svome djetetu je pomoći mu da odrasta u miru i ravnoteži duše i tijela. Taj sklad života ispunjen Božjom milošću je nenadoknadiv. I evo, kratko bih rekla, što se tiče škole, mislim da je na školi vrlo, vrlo važna uloga, a to je poštivanje dječje osobnosti. Nijedno dijete u razredu nije isto kao ono pored njega i zato se djeca ni u obitelji ni u školi ne uspoređuju, to sam već malo prije rekla. Znanjem se silno odgaja. Što učenik najviše voli kod svog nastavnika? Na prvom mjestu je pravednost. Na prvom mjestu da je nastavnik, učitelj pravedan, da poštuje dijete, osobu djeteta, da se prema njemu ponaša, ja ću reći, brižno roditeljski, a ponekad i kad to treba i strože. I ne znam jeste li znali da je Velika Britanija vratila u školu šibe. To je pisalo nedavno, da je, evo, oni drže da je šiba izrasla iz raja. Ja sam protivnik nasilja nad djecom, ali to je meni malo ovako bilo čudno. Zašto su oni, baš oni? Ali nije ni čudo. Svugdje su rat započeli i onda ga ostavljali da terete nose neki drugi. Evo, ja bih to tako rekla. Za djecu treba imati ljubav i razumijevanja. I ispričat ću samo jedan slučaj iz svoje prakse, što može zapravo učitelj, nastavnik, profesor u svojoj praksi, na kakav način može djelovati i odgajati. Ja sam imala jednog učenika koji, dok sam radila u razredu, koji je dopao, izgubio je godinu, prepametan je bio, koji je izgubio godinu i rekao je da neće k meni u razred, da sam ja stroga, da je on čuo da sam ja jako stroga. Ja sam rekla, pa ja te volim jako red, ali imam ti ja dušu, ajde probaj. I sad pričao meni o drogi, to je bilo prije 26-27 godina, pričao meni o drogi, što je bilo tada sablažljivo. Pričao me o obiteljskim sukobima, tata i mama su se razvodili, jedno nesretno, prepametno dijete. I dođe on, i pet subota zaredom on neće doći u školu da isproba on to moje srce. I nakon pet subota ja njega pitam u razredu, čini li se tebi da sam ja tebi nešto dobro napravila? Ja to opravdala, znate vi, ako neko radi u školi, znate da možemo sa strane staviti roditelj opravdao, ja roditelja ni zvala, ni vidjela, ni ništa. I on mene gleda, ja kažem, reci, jesam li ti nešto dobro napravila? Pa jeste. Ja kažem, znaš kako se dobro množi? Kako? Kad se vrati. Sad će ti pet subota dolaziti, a dalje ćemo se dogovarati, jel pošteno? Pošteno. Ja sam vidjela da on ima ljudskosti, a za 30 sati, to je 5 dana, 5 subota, po 6 sati, 30 sati letiš iz škole. Evo. Vidjela sam da ima ljudskosti i da zna to cijeniti. I do 4. raza, to je bio 2. raz, bome smo se nas dvoje, ono kako se narodski kaže, ko škilje iza gvozda i ovaj, smo se nosali. Ali na kraju 4. razreda mi je rekao, uvijek sam ga štitila, ali isto tako nisam dala mimo granice. I na kraju 4. razreda mi je rekao, ja vas u ime cijelog razreda pozivam na maturalnu večeru, a osobno vas molim da budete moja krsna kuma. To mi je rekao pred cijelim razredom i bila sam krsna kuma i danas radi u jednoj vrlo važnoj instituciji i bila sam u svatovima i tako. A ja sam ovo ispričala kao primjer, kako je rekao Sveti Ignacije Loyola, što je vjera bez dijela. Ja sam htjela
jedno dijete izvući iz blata. Bilo je toga još kao svačijoj prosvjetnoj karijeri, ali ovo je se izvela kao, izrekla kao nešto što je zapravo bilo, što ja držim da je moja kruna mog profesionalnog. Nije ništa bi ministar ako ste jedno dijete s krivog puta vratili na pravi put. Ja zato uvijek kažem da je ljubav za najbitnija za odgajati, najbitnija, i da poštujete osobu koja vam je povjerena. I učitelj kao odgojitelj nikad ne zaboravlja razvijati odgovornost, biti obziran i učiti obzirnosti, pažljivosti, poticati na zajedništvo, priznanje za dobro učinjeno. Pa vidite, na televiziji našoj nema uopće dobrih djela. Uopće. A znate koliko ih se dogodi. I zato mi uvijek moramo dijete koje je nešto dobro napravilo pohvaliti. Ali isto tako ono koje nije dobro napravilo, uputiti mu prijekor. Dakle, moramo jednu ravnotežu u životu napraviti. I pretjerana strogost izaziva prkos, otpor, revolt i ljutnju. A kaže Papa Franjo u Rio de Janeiro za mlade: dragi mladi, nemojte stajati u redu povijesti. Budite protagonisti, igrajte napadački, pucajte naprijed, gradite bolji svijet, svijet braće, svijet pravednosti, ljubavi, mira i bratstva i solidarnosti. Molim vas, ne dopustite da drugi budu protagonisti promjena. Vi ste ti pred kojima je budućnost, vi, po vama budućnost ulazi u svijet. I na kraju, ja ne znam, pater, koliko još smijem, ali na kraju bih pročitala, kaže: kakve ljude volimo, takvi budimo sami. Neka nam život bude obilježen jednostavnošću, poniznošću, skromnošću, predanjem u volju Božju, radošću i u duhu služenja. Budimo strogi prema sebi, a blagi prema drugima. Poštujmo vrijeme šutnje i osluškivanja. Bog nam nešto, sve progovara preko neke osobe ili događaja. Ne štedimo se, niti uzmićemo pred poslom. Nemojmo birati liniju manjeg otpora, nego što košta da košta, kada je za Boga i spasenje ljudi, dajem sve, a pred Bogom jedino to vrijedi. I ono što sam rekao da ću vam pročitati u televiziji, kaže ovako: djeca provedu, to istraživanje, molim vas, Hrvatski studiji u Zagrebu su napravili. Djeca provedu 40 sati, to je to ono što djeluje na odgoj, najpogubnije. Djeca provedu 40 sati tjedno pred televizijom. Da je medijsko nasilje, sva istraživanja pokazuju, štetno za djecu. I sad slušajte, ovo je stravično. Djeca do 11. godine života vide više od 200.000 nasilnih scena u medijima. Više od 40.000 različitih vrsta umorstava do 11. godine. I naša televizija napiše 12. A u 2 sata kad je repriza, nema ni mame ni tate i stoji samo ono 12. A zašto se to prikazuje u to vrijeme? Zašto to prikazuje uopće u 8 sati? To se prikazuje u 11 sati, u pola noći, ako ne mogu gledati djeca. I prosječno 6 puta dnevno taj stranac, misli se na televiziju, uživa posve nesmetani pristup vašoj djeci i kao takav vrši neograničen utjecaj na njihov život. Kad smo već govorili o odgoju u obitelji, odgoju u školi, onda je odgoj i medijima. Njegova je zadaća pritom vrlo jednostavna: ograničiti sposobnost razlikovanja mašte od stvarnosti. Na posljedku tomu i jest glavni cilj. Taj stranac, misli se na televiziju, nerijetko našu djecu uči stvarima nad kojima bismo se zgrozili. Služi se rječnikom koji je vulgaran, neprihvatljiv. Našoj djeci pokazuje stvari koje su odbojne i sablažnjavajuće. Toga stranca nimalo ne zanimaju dob, iskustva, niti pak ranjivost njegovih žrtava. U posjed dolazi u svako doba, bez najave, prikrivajući pritom svoje stvarne namjere. Njegove poruke nerijetko zavode mlade umove, jesu za njih vrlo primamljive. Taj stranac nadasve luka, te je zahvaljujući godinama prakse, kao i milijardama eura potrošenim na istraživanja, naučio kako prodrijeti u samu dušu svojih zatočenika. Svakoga dana, na prosječno 6 sati, svoju djecu prepuštamo tome strancu od cijevi.
Taj stranac svakodnevno progovara našoj djeci više no što većina roditelja to čini u mjesec dana. Tome strancu dopuštamo da našu djecu uči stvarima i izrazima rad kojih bismo se nekog stvarnog stranca dali uhititi. Nadalje, dopuštamo mu varati, lagati, pokazivati kako vršiti zločine i pritome izbjegavati pravni sustav. Bez imalo oklijevanja taj stranac ismijava roditelje, ponižava časne ljude, ruga se moralnim vrijednostima, niječe hvale vrijedna uvjerenja, te se izruguje obitelji i kulturnoj predaji. Stranac o kojemu govorimo vrlo je moćan. Ima na tisuće zaposlenika koji promiču njegove ciljeve i unapređuju mu sofisticiranost. Profesorka počne govoriti, ne zna stati. Ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem profesorici Volkić. Sada bih zamolio Petru i Petra da nam odsviraju još jednu pjesmu. Vas bih zamolio da ostanete i da pripremite nekoliko pitanja kako smo se dogovorili na početku. Mi ćemo malo sjesti ovdje. Dobro, sami recite. Ja vas slušam.